obični ljudi malo i ljubomorno čuvaju ovakvu atmosferu, ovakav ambijent koji je prisutan u distriktu Brčko. Nismo izgubili svoj identitet, njega smo sačuvali, ali imamo kolektivitet koji na ispravan način ide naprijed. To iskustvo koje smo u međuvremenu stekli je apsolutno garancija da ne postoje problemi koji se ne mogu prevazići. Te reakcije građana su pozitivne u smislu da nikada nisu prihvatili ono što je negativno. U Brčkom distriktu zaista možete slobodno hodati, slobodno šetati, nema tu neke getoizacije. Svi kafići su otvoreni za sve nacionalnosti, za sve građane, za sve mlade ljude na prostoru Brčkog distrikta. Ne dozvoljavamo svi skupa da neke možda negativne tendencije iz ostatka Bosne i Hercegovine se prenesu i na žitelje distrikta Brčko. U Brčkom distriktu žive pripadnici sve tri većinske etničke zajednice. To je sreća i bogatstvo. Neki moj stav je da smo mi, ja mislim, ipak dobri ljudi, svi, bez obzira na neko ratno i poratno vrijeme, i da smo mi na jedan izvjestan način i pokazali to. Ono što je bitno na tom planu je da su sve organizacione jedinice u pravosudnom sistemu Brčkog distrikta multietnički. Zahvaljujem se tribunalu koji je donio takvu odluku. Živjeti u multietničkoj sredini je privilegija. I think your Brčko is the perfect example of how it should be. I mean, you have three parts of society working together, living together and just making the best of what they have. Ja sam nekad u šali znao reći, ja sam mahalsko dijete, ja sam, da vam kažem, odrastao u Mahali gdje je bilo dosta izmiješana sredina i sticajem okolnosti kroz to ja sam imao i kumstva svoja mješovita i sam jednostavno živim u takvim porodičnim prilikama. Brčkog distrikt je primjer svima u Bosni i Hercegovini kako mladi iz raznih gradova i država uvijek mogu da pronađu i društvo i mjesto za opuštanje. Upravo kad vidim žene različitih nacija, kad se sretnemo, pozdravimo, popričamo, sjednimo na kafi, mislim, to je meni upravo ono na privatnoj nekakvoj osnovi, a ne zato što smo zbog određene aktivnosti i nečega tu. Mi se svi volimo, mi se svi poštujemo, cijenimo, obilazimo. Tako da je za mene grad uvijek bio i bit će grad za sve. U mom udruženju ima svih nacija. U stvari nas je bolest spojila, tako da ja nisam još nikad primijetila da je nekad neko rekao da je neko je Srbin, neko je musliman, neko je Hrvat, ja tu nisam primijetila. Ne razlikuje se ko je šta je i koja je udruženje, koje je u stvari i nema nekih posebnih udruženja da kažem ovo udruženje, ovo i ovo je ono. Ja sam rođen u ovom gradu, živjeli smo svi zajedno i živjeli smo idilično. Danas vodim omladinski centar i pokušavam sve to prebaciti na mlade, da i oni shvate kako smo mi živjeli i da prate naše korake. Ne kažu džaba za Brčkog distrikt da je Bosna i Hercegovina u malom. Mi u Brčkom nikada, ja posebno sada, nismo živjeli suživot. Mi smo uvijek živjeli i živimo život. Kao predsjednik mjesne zajednice nastojim da što više svijeta i vežem za mjesnu zajednicu i da provodimo te ideje multietičnosti i suživota, jer to će nas jedino održati. Ljudi ovdje žive svi zajedno u dobrim odnosima i kao prije rata i sad poslije rata. Svi se držimo jedni s drugima. Za ljude, pogotovo, evo da kažem tako, običnog građana, da se niko ne uvrijedi, je nebitno komu dolazi pružiti pomoć, komu donosi pomoć, također i s naše strane, kome tu pomoć dajemo ili kome je pružamo. Brčko najviše liči na Bosnu u njezinom prirodnom stanju. Više nije bitno ko se koje imena zove nacionalnosti jer je pripada, nego nam je upravo taj dio zajednički, on je pokraj tebe čovjek. I to je ona najbitnija stvar. Sve zaista funkcioniše onako kako bi ljudima trebalo biti blisko, a milom i dragom Gospodu Bogu ugodno. I am actually very much supported by everyone I meet and see. It doesn't matter from where the people are or from which ethnic background they are, but people in generally are very supportive and helpful. Brčko je grad za sve zato što je ima širinu. Ima širinu, ima prostora za sve jednostavno, zato što su takvi ljudi, ne od juče, nego od uvijek.
i Brčko zaista ima mjesta za sve. Pa ja mogu da kažem da je Brčko grad za sve zato što je to slobodan grad gdje svi možemo izraziti svoje mišljenje, a da za to nećemo biti ili osuđeni ili podvrgnuti diskriminaciji bilo kakvoj. Ja kao Rom osjećam se sretno i zadovoljno sa svojim sugrađanima u ovom gradu i upravo zato smatram da je Brčko distrikt grad za sve. Za mene je Brčko grad koji je prelijep. Nalazi se na rijeci Savi, pruža mnoge mogućnosti za uživanje, za sport, za omladinu, za obrazovanje, za sve ono što je bukvalno potrebno mladima. Svačija se prava ispunjavaju ovdje, jednako zastupljena i ćirilica i latinica, sva tri pismenosti, sva tri naroda, naravno i ostali koji su jeli kako zastupljeni u institucijama, tako i u društvenom i političkom životu. Aktivno se radi u svim poljima gdje se prepozna neki problem. I zaista diskriminacija ne postoji u Brčkom u onolikom omjeru koliko možda postoji u nekim drugim opštinama ili negdje drugo u BiH. Ovo je grad za sve, znači za sve ljude, znači sve i širom prihvata, otvara vrata svima, znači svako je dobrodošao u ovom gradu. Mogu da kažem da je na nama, na mladima, da mi to nastavimo tu tradiciju i da čuvamo taj oreol multikulturalnosti koje Brčko ima i za Brčko predstavlja jedno od najvećih bogatstava. Naša kultura koja je izmiješana, jezici, tradicije, običaji, jer zajedno živimo kroz sve te tradicije i običaje i jezike. Naše društvo slovi kao krovno društvo koje je zaduženo i njeguje srpsku kulturu, tradiciju, umjetnost, ali to nas ne sprečava da sarađujemo sa drugima. Mi sami svako za sebe ne možemo da radimo, niti da postojimo. Naša kultura, naša umjetnost, naš život zavisi jednih od drugih. Postoji suradnja i mislim da mi ipak trebamo raditi na takav način da afirmiramo ono što nam je zajedničko, ono što nas povezuje, a ne da tražimo jedni u drugima razlike i različitosti. Imali smo nekoliko značajnih projekata i mogu da kažem slobodno da svakodnevno sarađujemo sa nacionalnim društvima, bošnjačkim društvom Preporod i hrvatskim društvom Napredak. Naša saradnja je, vjerujte, postojana, svakodnevna, tako da je mi ne doživljavamo kao nešto neobično, znate. Tako da mi smo tu da radimo, živimo i zajedno, je li tako? Ja sam ovdje doma, ovo je moje mjesto, ovo je moja domovina, prema tome ja se ovdje najbolje osjećam. Distrikt Brčko danas ima perspektivu i da će vrlo brzo postati možda i najugodnije mjesto za život. Kad idemo u druge gradove Bosne i Hercegovine, shvatimo koliko smo zapravo bogati jer kod nas nema tih podjela. Mi nemamo dvije škole pod jednim krovom i nekih drugih izazova. Mi smo posebni kao građani Brčkog distrikta da imamo taj jedan dio identiteta koji je upravo protkan tom različitošću koje je bogatstvo. Možete imati u sebi neko nacionalno obilježje, nećete zbog toga doživjeti nikakvu neugodnost, što smatram velikom prednošću života na prostoru Brčkog distrikta. To je jedna zajednica. Rekao sam, ne osjećam razliku između onoga, ja se družim sa svim licima jednako, ne prejudiciram, ne preferiram na bilo koji način, bilo koga, bilo koju etničku skupinu. Mjerim onako kako se treba odnositi prema svakom čovjeku, bez obzira da li se uopće Bogu molio, kako se molio, šta je njegov sistem vrijednosti, šta su njegova uvjerenja, bitno je da poštuje ovu zemlju. Tako da ćemo svjedočiti možda i jednom drugačijem trendu kretanja mladih ljudi, a to je da će svi oni negdje tražiti svoju perspektivu na ovom prostoru. Benefit ove zajednice je što se ovdje, što jednostavno ne osjećate nikakvo diskriminacijsko ponašanje po osnovu etničkog porijekla, po bilo kom osnovu. Kao sredina je apsolutno svaki građanin Brčkog distrikta prihvaćen, ima iste, čini mi se, mogućnosti i šanse bez obzira na to da li je rođen u Brčkom ili je došao sa strane, da tako kažem. I think the education system is actually the best part of it because people, students learn from each other, and if you have students with different backgrounds from all sorts of society but also from all ethnic backgrounds, then they will learn from each other. Učiteljica
mog djeteta i srpske nacionalnosti kao na tu učinjenicu sam jako ponosan jer se radi o dobrom učitelju. Meni je važan dobar učitelj, a ne dakle, kojoj etničkoj grupaciji pripada. Ja, s obzirom da radim u školi, smatram da uspijevamo to svaki dan i da provodimo u djelo svakodnevno ovu naše zajedništvo i ono što je pozitivno u sva tri naroda zajedno sa našim manjinama. Djeca skupa idu u razred, razdvajaju se samo na časovima maternijeg jezika jeli, i negdje čak negdje na časovima historije i vjeronauka. To je sve. Brčko je grad za sve zbog toga što nam pruža upravo mogućnost da budemo svoji i da njegujemo svoj identitet, ali s druge strane upravo ta različitost nam daje slobodu i nadgradnju ličnu i profesionalnu. Još od formiranja 2001. godine multietnički sastav ovog tužilaštva osigurava povjerenje multietničkog sastava Brčkog distrikta. Sudovi distrikta u pravilu odlučuju sudskim vijećima i ona su po strukturi sastavljena od različitih osoba, dakle ne samo kada je u pitanju etnička struktura, nego i socijalna, polna i druga struktura. Mi nastojimo da tu multietničnost kroz sve faze postupka, kroz imenovanje komisija za zapošljavanje, kroz imenovanja, vodimo računa o statutarnim odredbama vezano prilikom zapošljavanja, da to odražava strukturu stanovništva. Prvi odgovor policije na određene događaje koji mogu imati rasnu, vjersku, mržnju, netrpeljivost, prekršaj ili krivična djela, policija promptno reaguje. Često imamo pristup razgovorima koji su ponekada i živahni i koji iziskuju određene rasprave koje su i oštre, ali se ne ustaje od stola, ne odustaje se od razgovora i kroz razgovor se dolazi do nekakvog cilja. Nama nije bitno koje vjere, nacionalnosti, naroda, nazovite to kako god želite, mi gledamo i živimo kao što smo živjeli i ranije. Takav ambijent je stvoren ovdje da ljudi mogu da pronađu sebe i da budu uspješni, naravno ukoliko i koliko oni to žele. Brčko distrikt ima svojih prednosti koje treba svakako usavršavati, a za to usavršavanje treba spremnosti i volje. Možda to najbolje možemo vidjeti među vjerskim zajednicama koje kroz različite susrete i projekte surađuju u ovome gradu, pojavio se na zajedničkim slavnjima. Možemo uzeti Brčko kao primjer jedne uspješno reintegrisane sredine i primjer dijela Bosne koja živi svoj prirodni način života. Moram posvjedočiti i to da i među samim vjerskim službenicima, nama đakonima, sveštenicima, imamima i svećenicima, fratrima, postoji također saradnja, da se nerijetko dešava da jedni drugima prisustvujemo i na značajnijim ceremonijama, na značajnijim proslavama, praznicima. Ovaj način života je po mom mišljenju i po mom viđenju jedan standard, jedan kontinuum koji se ne prilagođava situaciji, nego je to naprosto jednostavno tako. Nadam se da ćemo ovim trendovima nastaviti dalje. To je jedino što će obezbijediti dobar ambijent za buduće generacije koje će živjeti ovdje. Nama vrijeme ide na ruku jer što imamo više iskustva u pogledu evo ovoga multietničkog suživota na prostoru distrikta Brčko, da time istovremeno stičemo i daleko veće mogućnosti i daleko veće šanse za napredak nego što je to ranije bio slučaj. You can come here, you can work here and no one will throw you out because you are of Bosnian, Croat or Serb origin. You can come here and start a business and then that's how it goes. U Brčkom jednostavno imate priliku, imate mogućnost koju trebate iskoristiti. Niko vas ne zaustavlja, niko vas ne koči, niko ne stavlja ispred vas određene prefikse koji trebaju da vas vuku u Brčko distriktu na određenu stranu, desno, lijevo, u centar, u sredinu, nego jednostavno idete svojim putem onakvim kakva je vijest. Brčko je prvenstveno Bosna i Hercegovina u malom i tu živimo svi zajedno radimo. Mislim da je odličan primjer
i za ostatak Bosne i Hercegovine, ne samo Bosne i Hercegovine. U Brčkom ima dovoljno mjesta za sve, i ne samo u fizičkom smislu, nego i u onom pravnom, jel'